I dok slovenska strana najavljuje veći angažman predsjednika Europske komisije u rješavanju hrvatsko-slovenskog graničnog spora, s hrvatske strane i dalje se sve svodi na bilateralno rješenje problema. Dan nakon posjeta slovenskog predsjednika Briselu, dnevnik Delo donosi informacije o Junckerovom angažmanu. Prema izjavama neimenovanog slovenskog izvora, predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker pozvao bi do kraja mjeseca u Brisel na pregovore premijera Andreja Plenkovića i Miru Cerara. Tema pregovora prema izvorima bila bi isključivo provedba arbitraže, a ne nikako neki srednji put. Hrvatska europarlamentarka, HDZ-ova Dubravka Šuica, kaže da je dobro razgovarati i ne treba izopćiti Europsku komisiju. I hrvatska i slovenska strana imaju dovoljno integriteta i dovoljno mudrosti da ćemo to pitanje riješiti bilateralno na europski način. Na europski način je upravo dijalog na koji nas i Juncker u svojoj izjavi upućuje. Prema tome, tako da ja vjerujem da ćemo i mi dogovoriti da taj dio granice na moru, obzirom da je granica na kopnu gotovo riješena, da ćemo i taj dio granice na moru riješiti u dijalogu. Treba uzeti u obzir i izbore koji će biti ove godine u Sloveniji. SDP-ov zastupnik Tonino Picula također smatra da će se pritisci preko europskih institucija povećati kako se budu približavali slovenski parlamentarni izbori. Nada se rješenju prije slovenskih izbora i turističke sezone. A ovoga trenutka Hrvatska treba prestati tretirati neriješeni granični spor kao non-issue. Izraz koji zapravo objašnjava jednu vrstu poprilične neaktivnosti hrvatske strane nakon što je Sabor donio opravdanu odluku o izlasku iz arbitražnog postupka, što naravno nije uklonilo problem koji sad ponovo evo opterećuje ne samo odnose Ljubljane i Zagreba, nego može doista opterećivati odnose Zagreba sa Europskom unijom, odnosno institucijama Europske unije. Slovenski izvori također očekuju da Juncker inzistira na sastanku i traže odlučnu ulogu kako incidenti na granici ne bi u budućnosti zakomplicirali stanje. Također navode da je u slučaju negativnog razvoja događaja slovenska strana spremna uputiti pismo Europskoj komisiji koje bi bilo početak tužbe protiv Hrvatske pred sudom Europske unije sa evidencijom svih incidenata. Picula napominje da u ovoj godini Juncker mora početi ostvarivati neka od svojih obećanja, a ponovno okretanje jugoistoku Europe bilo bi dobro sa nekim uspjehom. Da kapacitet za tako nešto postoji, vidjeli smo i prošle godine kada je upravo Juncker pozivajući premijere Plenkovića i Cerara razriješio zapravo način koji se primjenjivala i izmijenjena šengenska uredba o kontroli putnika na vanjskim šengenskim granicama. Ipak napominje, rješenje leži u spremnosti na kompromis obiju strana. Za Medija Servis Hrvoje Gašparec. I dok slovenska strana najavljuje veći angažman predsjednika Europske komisije u rješavanju hrvatsko-slovenskog graničnog spora, s hrvatske strane i dalje se sve svodi na bilateralno rješenje problema. Dan nakon posjeta slovenskog predsjednika Briselu, dnevnik Delo donosi informacije o Junckerovom angažmanu. Prema izjavama neimenovanog slovenskog izvora, predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker pozvao bi do kraja mjeseca u Brisel na pregovore premijera Andreja Plenkovića i Miru Cerara. Tema pregovora prema izvorima bila bi isključivo provedba arbitraže, a ne nikako neki srednji put. Hrvatska europarlamentarka, HDZ-ova Dubravka Šuica, kaže da je dobro razgovarati i ne treba izopćiti Europsku komisiju. I hrvatska i slovenska strana imaju dovoljno integriteta i dovoljno mudrosti da ćemo to pitanje riješiti bilateralno na europski način. Na europski način je upravo dijalog na koji nas i Juncker u svojoj izjavi upućuje. Prema tome, tako da ja vjerujem da ćemo i mi dogovoriti da taj dio granice na moru, obzirom da je granica na kopnu gotovo riješena, da ćemo i taj dio granice na moru riješiti u dijalogu. Treba uzeti u obzir i izbore koji će biti ove godine u Sloveniji. SDP-ov zastupnik Tonino Picula također smatra da će se pritisci preko europskih institucija povećati kako se budu približavali slovenski parlamentarni izbori. Nada se rješenju prije slovenskih izbora i turističke sezone. A ovoga trenutka Hrvatska treba prestati tretirati neriješeni granični spor kao non-issue. Izraz koji zapravo objašnjava jednu vrstu poprilične neaktivnosti hrvatske strane nakon što je Sabor donio opravdanu odluku o izlasku iz arbitražnog postupka,
što naravno nije uklonilo problem koji sad ponovo evo opterećuje ne samo odnose Ljubljane i Zagreba, nego može doista opterećivati odnose Zagreba sa Europskom unijom, odnosno institucijama Europske unije. Slovenski izvori također očekuju da Juncker inzistira na sastanku i traže odlučnu ulogu kako incidenti na granici ne bi u budućnosti zakomplicirali stanje. Također navode da je u slučaju negativnog razvoja događaja slovenska strana spremna uputiti pismo Europskoj komisiji koje bi bilo početak tužbe protiv Hrvatske pred sudom Europske unije sa evidencijom svih incidenata. Picula napominje da u ovoj godini Juncker mora početi ostvarivati neka od svojih obećanja, a ponovno okretanje jugoistoku Europe bilo bi dobro sa nekim uspjehom. Da, kapacitet za tako nešto postoji, vidjeli smo i prošle godine kada je upravo Juncker pozivajući premijere Plenkovića i Cerara razriješio zapravo način koji se primjenjivala izmijenjena šengenska uredba o kontroli putnika na vanjskim šengenskim granicama. Ipak napominje, rješenje leži u spremnosti na kompromis obiju strana. Za Medija servis Hrvoje Gašparec.